teški su uvjeti. Međutim, kada se sjetim uvjeta u kojima si ti počinjen, ako se sjećam se one dvorane, kada sam došao u Knin, bilo je hladno, nije bilo grijanja, nije bilo poda. Svi ostali, koliko puta se pretrčao Marijan po vrućini, da ne pričam trenere koji su dali sam svoj trud da dođu do svega ovoga. Dakle, evo, u suradnji sa Ministarstvom turizma i sporta, sa Vladom, sa svima ovima koji danas prisutnima ovdje koji vidite, uspjeli smo nekako stvoriti uvjeti da ti ljudi, ti mladi ljudi se stvore evo ove rezultate, da dođu do ovih rezultata i nadam se da će i dalje biti primjer svima mladima i da ćemo dalje nastaviti evo pratiti spor, a oni nas razveseljavati na ovaj način na koji su to učinili i sada. Čestitke još jednom, želim vam puno sreće i uspjeha u daljnjim vašim natjecanjima i vjerujem da ćemo se još puno puta vama sretiti. Hvala lijepo. Ovo s nama tekvando u Hrvatskoj nije počeo i neće sigurno završiti. Zahvaljujem se svim onim generacijama prije nas, pokojnom tajniku, glavnom tajniku Hrvatskog sporta, gospodinu Mijačiki, koji je dao veliki doprinos za razvoj tekvandoa u Hrvatskoj. Na neki način on je bio primjer kako treba graditi klub. Klub je nadrasta sada taj klub Metalac u to vrijeme, tako da velika je bila jedina dvojba koliko ćemo biti jaki na olimpijadi, jer već na europskim svjetskim prvenstvima uvijek spadamo među pet najjačih zemalja na svijetu. Tako da zadnju olimpijadu je cure su malo bile i ozlijeđene, tako da nismo uzeli medalju i veliki je na nama bio pritisak. Ali evo, uspjeli smo, mogli smo i više i bolje, ali zadovoljni smo sve, kako je kazao predsjednik Nobilo, drugi smo nakon Rusije odmah u poretku, tako da šta da vam kažem, to su zemlje koje izdvajaju daleko, daleko više novac za sport, uopće za tekvando sport, ali mi smo kao jedna mala zemlja sa velikim srcem uspjeli se izboriti za ovo što sada uživamo svi skupaj. Prvo se želim svima zahvaliti što ste pokazali toliku podršku i gledali nas stalno daleko u Tokiju, nekako kada smo osjetili tu potporu cijelo vrijeme. Drago mi je da nisam odustala u jednom sekundi te borbe, da sam dala svoje od sebe, da na kraju vidim koliko sam isplatila. Hvala vam puno što ste ovdje. Mislim, moj trener sve rekao, tek onda nije ni počeo, da će završiti s nama. To što sam ja vidjela, primjer u Luci i Jani, kako se nadam da će djeca doći poslije mene, da će reći da je to sve moguće, da idu po svoje snove. Hvala svima.